Velika Gorica, šesti po veličini grad u Hrvatskoj, ima gotovo 63 tisuće stanovnika. U borbi za gradonačelničko mjesto ulazi 3 kandidata. Ovih dana pojačano obilaze teren i građanima obećavaju rješavanje ključnih problema. Nada Finderle s 30 godina u realnom sektoru najbolje zna s kojim se poteškoćama susreću poduzetnici. Važno joj je poboljšati zdravstvene usluge, gradnja POS stanova kao i domova za starije. Najavljuje financijsku podršku mladim obiteljima, 1000 eura za prvo dijete te 2000 za svako sljedeće. Veliki naglasak u kampanji stavlja na javnu sigurnost, koju nitko od ostalih kandidata, kaže, ne spominje. U Velikoj Gorici prije svega izraditi strategiju za krizne situacije, uskladiti aktivnosti Blue Light službi. Ono što mislim nadalje da je bitno u Velikoj Gorici, to je napraviti zapravo malo veću kontrolu ljudi koji nas naseljavaju, jer mi smo grad jako blizu zračne luke, odnosno mi smo grad domaćin zračne luke. Imamo jako puno migranata o kojima ne znamo gotovo ništa.